Savez izviđača općine Zenica vas poziva da doživite najveću neispričanu priču ikada. Izviđačko ljeto na Boračkom jezeru. Prva smjena od 1. do 10. 7. Druga smjena od 10. do 19. 7. Treća smjena od 19. do 28. 7. Četvrta smjena od 28. 7. do 6. augusta. Informacije i rezervacije mjesta putem telefona na broj 032 241 341. Izviđačko ljeto 2011. Više informacija možete dobiti putem telefona na broj 062 354 122.